Radio postaja Oraš je ovih dana slavi 45 godina postojanja. U svom ovom dugogodišnjem radu bilo je lijepih i manje lijepih trenutaka i emitiranih vijesti. O svemu tome razgovaram sa svojim gostom, vršiteljem dužnosti ravnatelja i glavnog i odgovornog urednika Radio postaje Orašje, gospodinom Zvonimirom Pejićem. Dobro vam jutro i hvala što govorite za jutarnji program Federalne televizije. Dobro jutro vama i hvala vam na pozivu. Evo, 45 godina rada zasigurno nije malo. Što je to što je posebno obilježilo vašu radiopostaju? Pa evo, kao prvo pozdrav svim slušateljima Federalne televizije. A što je obilježilo? Pa možemo reći da je obilježilo velik broj djelatnika, razno razna oprema na kojoj se radilo, ajmo reći, kroz ovih 45. godina, od prvih gramofonskih ploča, pa ne znam, preko kazetofona, razno raznih CD uređaja, pa evo sada do ovog novog modernog doba, nove tehnologije, kompjutora, interneta i svega ostaloga. Kroz, evo, u ovoj povijesti radiopostaja je prolazila i kroz vrijeme rata. Kako je bilo u tim trenucima, je li se prestajalo s emitiranjem programa? Pa ja vam mogu prenijeti ono otprilike što sam ja načuo, s obzirom da sam ja u to vrijeme tek rođen i što su mi kolege, moji prethodnici koji su ovdje radili, prenosili kakva je situacija bila. Radio nije prestajao raditi, odnosno pokušavali su naravno raditi kroz svo to vrijeme da ljudima, ajmo reći, podignu moral, da budu podrška, potpora i naravno, evo, vjerujem da su u tom veliki uspjeh polučen vezano za tu situaciju. 2014. godine ponovno Posavinu pogađa nova prirodna katastrofa, to su one strašne poplave kojih se svi sjećamo. Slušatelji u Orašju, odnosno stanovnici grada Orašja, su slušali radio postaju. Je li bilo teško u tim trenucima donositi one prave, relevantne informacije i vijesti i vijesti koje su baš u tom trenutku bile potrebne? Pa evo, slična, ajmo reći, situacija kao i u vrijeme rata, mislim, po što se tiče stresa, što se tiče, ajmo reći, hitnosti situacije. Možemo reći da je radio postaja Oraš u tom vremenu ludila, odnosno velikog broja dezinformacija koje su se širile putem interneta prvenstveno i koje su unosile strah i paniku među naše građane. Velik broj naravno tih informacija bio je neprovjeren i apsolutno neosnovan. A radio postaja Oraš je bila nekakva spona točnih, relevantnih i pravilnih informacija upravo sa terena, upravo naši novinari su znači bili na razno raznim punktovima, na razno raznim mjestima, gdje god su se neke kritične situacije događale, gdje god je nekakva pomoć bila raspoređena, mi smo, ajmo reći, koordinirali uz naravno suradnju sa Crvenim križom. Postoje li neki posebni trenuci i posebni gosti koji su dolazili u ovaj studio u kojem se mi trenutno nalazimo? Što se tiče gostiju, pa ja stvarno kada bih krenuo nabrajati, možda bi nam trebalo malo više vremena. Ovdje su stvarno neka renomirana i relevantna imena, što sa političke, što s religiozne, odnosno sportske, pa i umjetničke naravno scene. Gostovalo poput, ne znam, pokojnog trenera Ćire Blaževića, poput kardinala našeg Puljića, pa ne znam, od razno raznih političara, nećemo sada imenovati svakoga. I evo, da ne spominjem još brojna imena sa estrade, što bosansko-hercegovačke, što hrvatske, što srpske. Mislim da nije potrebno spominjati legendu iz Orašja, Ivo Gregurević. Ivo Gregurević je bio uvijek vrlo rado viđen gost ovdje kod nas i nekoliko puta je gostovao, davao izjave za naš radio. Naravno i naš novi glumac, mislim novi, ne možemo reći novi, Armin Omerović, koji je već dugi niz godina na poznati u regionalno, pa čak možemo reći u cijeloj Europi. Što danas vaš radio nudi svojim slušateljima? Pa u današnje vrijeme moram priznati da radio malo manje, odnosno malo gubi na značaju s obzirom na velik broj društvenih mreža koje cirkuliraju i koje su, ajmo reći, preuzele primat u informiranju. No mi kao lokalni mediji, kao javni mediji, možemo sigurno ponuditi one najtočnije i najprovjerenije informacije, odličnu glazbu našim slušateljima i naravno interakciju sa svima njima, da svima i nama i njima bude to puno interesantnije. Postoji li neka posebna emisija koja slušateljima skreće pozornost?
Pa osvrnuo bi se najviše na naše središnje vijesti koje su, ajmo reći, najslušanija definitivna emisija u našem programu. To je vijesti od 9 do 12, posebno one u 15 sati, u 18 sati u kojima evo, donosimo sve najbitnije informacije vezane za događanja u Posavini. A još bih spomenuo i interaktivnu emisiju, odnosno kontakt emisiju koju realiziramo zajedno s našim slušateljima. To je emisija Izvorno sjelo koja je nedjeljom. Izvorna glazba, javljanja slušatelja, prenošenje razno raznih dogodovština, informacija, zanimljivosti. Eto, otprilike to. Koja, evo, kad smo kod glazbe, koja glazba prevladava u programu vašeg radija? Pa što se tiče glazbe, prvenstveno se fokusiramo na domaću pop glazbu, pop rock glazbu, no ima tu dosta i strane glazbe, nešto folka u pojedinim terminima. Hajmo reći, mi smo multinacionalni, odnosno internacionalni radio. Koliko radio danas ima uposlenika i evo kakva je sama atmosfera za ovim ovdje mikrofonima? Trenutno imamo 7 stalno uposlenih djelatnika, od toga jedan je djelatnik jedno duže vrijeme na bolovanju, imamo jednog pripravnika vježbenika, naravno mi svake godine apliciramo da za novog pripravnika vježbenika da što više ljudi uvedemo u ovaj posao, da ih približimo, ajmo reći, ovoj struci. A atmosfera je odlična. Ja ne mogu se stvarno požaliti, imam odlične kolege s kojima evo izvanredno surađujem i evo nadam se da će ta atmosfera potrajati i dalje i da ćemo i dalje graditi dobre odnose. U kojem periodu je evo, ajmo to tako reći, najviše posla na radiju? Je li to kada su dani hrvatskog filma Ivo Gregurević ili neka druga manifestacija ili obljetnica? Moramo se osvrnuti najviše na nekakve manifestacije, znači bili to dani hrvatskog filma ili nekakav drugi bitan događaj za zbivanja u Posavini. Naši novinari su stalno na terenu, tehničari ovdje konstantno obrađuju priloge, normalno stalni program mora funkcionirati kroz 24 sata emitiranja. Ali evo ja bih rekao možda da najviše truda mi moramo uložiti preko ljetnih praznika. S obzirom da je velik broj dijaspore ovdje, bude dosta svatova, želja, pozdrava, razno raznih komercijalnih sadržaja i mislim da se najviše u to vrijeme se najviše smo zastupljeni. Slušali se radio preko interneta i u dijaspori? Radio se jako sluša preko interneta, čak mogu reći možda, ma i uvjeren sam da se više preko interneta sluša nego na zemaljskim frekvencijama. I evo na koncu još pitanje, kako će se obilježiti, kako se obilježava ova 45. obljetnica postojanja? A s obzirom da su teška vremena ispred nas, znate i sami kakva su sve poskupljenja, da sva poduzeća, ajmo reći, odnosno ne sva poduzeća, ali veli broj poduzeća odumire, mi ne smijemo se razbacivati sa sredstvima, ali definitivno da ćemo to nešto obilježiti skromno u krugu, ajmo reći, naših prijatelja, suradnika, kolega i naravno djelatnika radio postaje.